Ja sam Ivan Mrkonja, voditelj kožne obuće Borovo. Ono što naše Borovo nudi je to što imamo dvije firme koje rade kožnu i gumenu obuću. Ovdje gdje se nalazimo sad na ovom području je kožna obuća, gdje zapošljavamo 750 radnika samo u ovoj proizvodnji kože. Imamo lijepljenu brizganu tehnologiju. Ono što moram napomenuti je da brizgana tehnologija koju radimo isključivo specijalne namjene, nešto imamo i u trgovinama takve vrste obuće i ono što moram reći da smo jedini proizvođači brizgane obuće u Hrvatskoj. Ono što Borovo još uvijek prati je ta neka kvaliteta, izvornost i rad koji mi svakodnevno doprinosimo i gledamo da stvarno to jedna kvalitetna obuća. Nastavak Borova kroz neke godine i za vid rada smatram da će Borovo biti i dalje najveći proizvođač i da ćemo imati i dalje tu neku kontinuiranu kvalitetu, jer samim tim nastavimo poboljšati naše čak i postojeće modele gdje smo prepoznati i stvaranje novih modela u smislu i kolekcije i mode. A ono što nam je neki cilj i što nam je neki presjeć gdje ćemo više aktivnije sudjelovati je odrađivanje nekih specijalne namjene obuće za možda medicinske i sve ostale obuće gdje su potrebni dodatni certifikati kako bi garantirali za tu vrstu obuće. Ono što vam mogu reći za Startas Borosanu Borominu, trudimo se svake godine 3 do 5 modela u toku godine izbaciti razno raznih dizajna gdje ljudi to jako dobro prate. Ovaj web shop nam je ovaj pun neki dobri komentara, tako da gledamo da uvijek stvorimo nešto novo i damo ljudima, to jest našim redovnim kupcima koji vole tu vrstu obuće, da uvijek nađu svake godine nešto za sebe. Ono što vam mogu reći za Zenge su zaživjele unazad 3 godine, mislim da je oko 3 godine, gdje je to doživio svoj boom. Ono što isto tako moram napomenuti da su te Zenge, nalazi u više boja svake godine. Ove godine je specijalna Zenga, crna Zenga koju smo napravili iza jubileja 30 godišnjice pada Vukovara. Ona je napravljena u crnoj boji, samim tim je limitirana na određen broj pari. Sam opis Zenge je taj da je Zenga u početku izrađena od žute nubuk kože. Ona je prepoznatljiva i za vid toga što je Borovo prije rata proizvodilo kanadžanke, žute jelo Zenge. To je slična kopija te Zenge koju smo dodali znači vodot oranj sa godinom 1991. koja simbolizira jel pad Vukovara i samo obilježavanje toga dana. Načinjena od kompletno prirodnih materijala, od kože i mogu reći da je jednim dijelom muška Zenga kompletno hrvatski proizvod, znači od proizvođača Džonova koji je u Hrvatskoj do proizvođača kože koji je također u Hrvatskoj do našeg rada koji se proizvodi ovdje u Borovu. Ja sam Ivan Hubalek, bivši zaposlenik tvrtke Borovo, u kojoj sam proveo cijeli radni vijek, izuzimajući 3-4 godine što sam bio u drugoj tvrtki, ali u sustavu Borova kao iznajmljeni inženjer. Mi se sada nalazimo u upravnoj zgradi sustava, u bivšoj upravnoj zgradi sustava Borovo i želimo prikazati i ispričati kako je bilo sve od ljeta 1991. do zauzimanja ovih prostora i našeg odlaženja prema logorima ili prema progonstvu. Ja sam imao sreće da sam bio na radnoj dužnosti u tvornici strojeva i na taj način sam se i uključio u obranu grada i cijelo vrijeme sam bio na raspolaganju tvornici, znači cijelo vrijeme sam do zarobljavanja u Vukovaru. Mi smo ovdje imali osim dijela ratne proizvodnje, mi je tako kažemo, važnije je bilo održavanje jer mi smo radili u sustavu tvornice strojeva.
Na neki način smo i obnašali neke poslove koji su bili vezani za skloništa, a Borovo je to vrijeme bilo jedno od najvećih skloništa u više mjesta. Znači imali smo od skloništa u Obučari 3 do legendarnog skloništa bolnice u Komercu. Za nas je formalno Domovinski rat počeo kada je tvornica bila na godišnjem odmoru, što mi kažemo, ili u remontu. To je u ranu jesen. Već tada se osjetilo da će se tu nešto dešavati. Nismo bili sigurni da li će to biti centar, što je kasnije Vukovar postao centar svih tih zbivanja, ali smo neke stvari već imali u dijelu pripreme, pogotovo što je jedan dio ljudi napustio tvornicu Borovo. Znači nije došao kad smo planirali krenuti sa proizvodnjom na razini sustava. Mi smo se organizirali u tom, sad ponavljam još jednom, strojarskom dijelu sa nekim proizvodnjama i pomagali smo ono što su trebali naši branitelji na prvim crtama. To je servisiranje oružja, sredstva za zaprečavanje itd. A ja sam imao tu nesreću da sam bio ranjen, tako da ja nemam sve zadnje dane Borova. Ja nisam zarobljen u Borovu, nego sam zarobljen u Vukovaru, mislim u Vukovaru kao centru. I od tamo sam odvežen u logor u Sremsku Mitrovicu. Ja sam bio u logoru, što ja kažem, relativno kratko. Ja sam tamo bio negdje oko 3 mjeseca. I iza toga sam razminjen i otišao sam u Koprivnicu, u Podravku sam onda dobio posao. Nakon toga sam se opet vratio u Borovo, u Zagreb, gdje je bila centrala Borova. Misli se na ovaj hrvatski dio. I onda sam završio u tom dijelu mirne reintegracije kao pomoćnik generalnog direktora za povratak u Vukovar. Iza dolaska u Vukovara, mi smo tu već bili 97. godine, znači puno prije mirne reintegracije, i radili smo na uspostavi kontakata, proizvodnje itd. itd. Kasnije sam ja radio na tehničkim stvarima. Jedna od tih tehničkih stvari naravno je i uklanjanje ruševina, mogućnost popravka zgrada. I zahvaljujući i državi i ostalim organizacijama, dio Borova je ipak i obnovljen i dio ruševina je uklonjeno. Nažalost, ostalo je još puno toga što se mora ukloniti i mislim da je taj tempo uklanjanja sveden sada praktično na nulu, s obzirom da to košta. Vi srušite građevinu za 2-3 miliona, a eventualno možete taj dio terena iznajmiti, prodati za, ne znam, izmišljam, četvrtinu cijene ili još i manje. Znači, ekonomski gledano, rušenje košta. S druge strane, imamo sreću, mislim mi kao Vukovarci, da se industrijska, odnosno gospodarska zona i dalje razvija na području Borova, tako da je sad Borovo svedeno relativno na malu površinu u odnosu na nekada 70 hektara koliko je Borovo imalo. Sad je to možda red veličine i Kašću 15 hektara. Znači površinski. Od proizvodnje, to ste već dole čuli šta je ko je rekao, znači kožna obuća, gumena obuća, a evo ova zgrada za sada još nema ni namjenu, a ni ne osjeti se da bi se ona rušila ili nešto drugo s njom dešava. Bili su neki planovi da se ovdje nešto napravi, međutim to je iz nekih drugih razloga prekinuto i ništa se nije desilo. Borovo nije imalo svoju neku branilačku organizaciju, znači mi nismo bili vezani za sustav Borova u obrani Vukovara, nego smo bili direktno vezani na braniteljske i organizacijske cjeline koje su gradile, znači na 204. i na ostale brigade. I naši djelatnici su se velikim dijelom odazvali i priključili tim sustavima, s tim da je Borovo podnelo veliku žrtvu sa 337 poginula zaposlenika. To ne možemo kasnije da je definitivan broj, jer što smo mogli, to smo uspjeli sakupiti dokumentaciju. Čak smo i podignili spomenik dolje na sjećanje na njih i Borovo ide dalje.